Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Ja sam Patricija Mezin, a vi gledate emisiju Studentski grad. Za vas smo i ovog puta pripremili zanimljive priloge i najaktualnija događanja kako biste bili što informiraniji. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, priče, pitanje i kritike možete pisati na našu e-mail adresu studentskigrad@mrezla.tv. Ostanite s nama i pogledajte što smo vam danas pripremili. Obilježen Svjetski dan učitelja i Dan učiteljskog fakulteta u Zagrebu. Gdje se nalaze studentske službe, uredi ili centri, odgovorio je orijentacijski tjedan Filozofskog fakulteta. Saznali smo sve detalje o nastavi patologije na studiju sestrinstva. Početak listopada nije prepoznatljiv samo po jeseni, već i po Svjetskom danu učitelja. Ovaj se spomendan obilježava u više od 100 zemalja svijeta, uključujući naravno i Lijepu našu. U Zagrebu se osim Dana učitelja obilježava i Dan učiteljskog fakulteta. Svjetski dan učitelja i Dan učiteljskog fakulteta poseban je dan za sve učitelje i nastavnike, kako bi se pokazala važnost njihovog rada. Cilj Svjetskog dana učitelja je pružiti podršku svim nastavnicima i učiteljima kako bi oni i dalje ispunjavali potrebe budućih generacija, te podizali obrazovanje na razinu društvene važnosti. Danas je velik dan, danas je dan našeg fakulteta, Svjetski dan učitelja. Mi svake godine sa velikim pijatetom slavimo ovaj dan i prije svega u svoje vlastito ime, u ime uprave učiteljskog fakulteta, čestitam svim prosvjetnim djelatnicima naš dan. Imamo jako puno uzvanika i zapravo nama je cilj okupiti sve one dionike u društvu koji participiraju u obrazovanju i ne samo u obrazovanju i na tržištu rada, kako bismo svi zajedno prepoznali dignitet učiteljske profesije i zapravo vratili mu mjesto tamo koje mu pripada. Koliko je interesa studenata za upisom za ovaj fakultet? Učiteljstvo kao profesija je zapravo puno više od toga. Zapravo potrebno je puno više ljubavi, puno više nečega što nije propisano studijskim programom, kako biste kasnije svojih 35 godina radnog vijeka proveli u učionici. Interes za učiteljstvo, odnosno za naše odgajatelje, još uvijek velik, na što smo jako ponosni, budući da još ima puno srednjoškolaca koji su zapravo možda već i u osnovnoj školi prepoznali da žele obavljati ovako časno zanimanje, odnosno profesiju kao što je odgajatelj, odnosno učitelj. Zamjenica zagrebačkog gradonačelnika pridružila se ovom svečanom slavlju te istaknula na važnost ove profesije. Grad Zagreb ujedno je jedan dosta značajan poslodavac učiteljima, jer su učitelji na plaći grada Zagreba upravo oni učitelji koji u produženom boravku, a u konceptu cjelodnevne nastave, rade, žive, uče zajedno sa našim učenicima od prvog do trećeg razreda osnovne škole. Učitelj je osoba koja je sasvim sigurno obilježila život svakog od nas. Mislim da nije red da se učitelja prisjetimo samo na Svjetski dan učitelja, nego da se svojih dobrih učitelja koji su nam pomogli u našem osobnom oblikovanju doista prisjetimo svakog dana. Nadam se da će i ovi odgajatelji, učitelji koji će jednoga dana isući ovdje sa učiteljskog fakulteta pronaći zadovoljstvo u svojoj karijeri, u svome razredu, ali isto tako da će se stručno usavršavati i da će napredovati cijeli svoj život. Učiteljski fakultet svojim studentima pruža znanstveni i umjetnički rad. Naš fakultet bavi se znanošću, to je nešto što bih voljela istaknuti zbog toga što je jasno da smo mi praktičari, bavimo se strukom, ali ta praksa i ta struka uvijek počinje na znanstvenim istraživanjima na čemu mi inzistiramo. Također što se tiče umjetnosti, naš fakultet je prekrasno kreativan, naši profesori i studenti su kreativni su u svakom zapravo umjetničkom smislu i kao što vam je vjerojatno poznato, na smotrama fakulteta uvijek vrlo visoko kotiramo upravo zbog te kreativnosti. Znanost i umjetnost su povezane, znanost i umjetnost su nekako jedna drugoj uvijek pomažu. Sljedeće godine slavimo 100 godina fakulteta i cijele godine obilježavat ćemo tih 100 godina našeg učiteljskog fakulteta raznim znanstvenim i umjetničkim aktivnostima. Učiteljski fakultet Sveučilišta u Zagrebu izrasta u respektabilnu visokoškolsku ustanovu. Najveći broj hrvatskih učitelja ovdje je stjecao svoju izobrazbu. Učiteljski fakultet ima najdužu tradiciju učiteljskog i odgojiteljskog studija u Hrvatskoj.
Uoči početka nove akademske godine na Filozofskom fakultetu u Zagrebu održan je orijentacijski tjedan za brucoše. Nova znanja i vještine, brojna studentska druženja i nova prijateljstva samo su dio toga što studente očekuje tijekom godina studiranja na fakultetu. Kako je protekao orijentacijski tjedan, pogledajte u sljedećim minutama. Brucoši Filozofskog fakulteta u Zagrebu na orijentacijskom tjednu koji traje od 1. do 5. listopada mogli su dobiti sve relevantne informacije vezane za odsjek ali i ostale službe fakulteta, a kao znak dobrodošlice dobili su i jedan prigodan poklon. A da se brucoši ne bi bojali prvog tjedna nastave, organizirani su cjelodnevni programi i obilasci fakulteta. Ciljevi orijentacijskog tjedna su olakšati studentima početak i njihov put studiranja. Počeli smo prije 4 godine i činilo se zapravo, osnovna namjera je bila da prije nego što studenti započnu studirati, što je naravno vrlo ozbiljan i zahtjevan posao, zbog sve naše dvopredmetnosti, mogućnosti kombinacija, velikog broja kolegija, velikog, kako da kažem, broja načina studiranja, pokušali smo im kroz taj orijentacijski tjedan predstaviti, dakle, ne samo naravno zgradu, ne samo prostor u tom smislu, nego i sve one službe, sve ono sa strane što je zapravo krucijalno za uspješan studij. Kako rade Studomat ili Webomat, kako radi Centar za e-učenje, samo su neka od pitanja na koje studenti traže odgovor. Svake godine Filozofski fakultet svoje studente iznenadi po nekim novitetom. Svake godine se trudimo naravno malo napredovati na temelju onog što smo saznali prošle godine i naučili prošle godine. U zadnje vrijeme, dakle, uključujemo sve više i studentske udruge, dakle, način na koji studenti uče da mogu predstavljati sami sebe putem studentskog zbora i nekakve dodatne eventualne aktivnosti koje mogu naći na fakultetu. A iz godine u godine zapravo broj studenata brucoša koji nam dolaze je stvarno sve veći i veći. Program orijentacijskog tjedna raznovrsnim sadržajem odgovorio je na sve studentske nejasnoće i upitnike. Kako je to isto išlo, znači, iz dana u dan, ako nam možete ukratko objasniti? Dakle, prvi dan se zapravo uprava predstavi svim brucošima. Oni dobe nekakav mali simbolični poklončić koji je na neki način onda i znak pripadnosti Filozofskom fakultetu. Nakon toga po grupama, studijskim grupama, oni odlaze na svoje odsjeke. Imaju taj neki prvi susret na kojem saznaju nekakve tehničke informacije, dakle, eventualno se dijele u grupe ako je to potrebno za kolegi. Nakon toga, dakle, upoznaju studentsku referadu, ured za ISU, odnosno sve ono što oni rade, sve studentske udruge, dakle, sve opet službe, imaju obilazak onda i knjižnice. Na neki način, dakle, uistinu upoznaju apsolutno sve. Svake se godine broj novih brucoša na orijentacijskom tjednu povećava. S obzirom da on već traje neko vrijeme, kakav je odaziv ove godine? Ove godine, mislim, jako, jako veliki odaziv. Pretpostavljam da je možda čak svi studenti koji su upisali ove godine preddiplomski studij, su čak došli i sudjelovali na tom cijelom orijentacijskom tjednu. Pa mogli bismo reći da je oko 800, ako ne više ljudi. Ja sam vidjela brojne kataloge zapravo po gradu i kako sam ja na ovom fakultetu, jako sam se zainteresirala za to jer sam vidjela da nude mnogobrojne, od štandova do organizatora, animatora i svega što. Uglavnom, jako sam se zainteresirala upravo zbog tih kataloga jer su jako raznobojni i to me zapravo privuklo, a i također sam otišla na njihove stranice. Pa sam onda zapravo detaljnije pročitala o tom jer baš ima raspored i tako to kada će se što događati. Očekuješ li da će ti ovaj orijentacijski tjedan i te informacije pomoći u daljem studiranju? Pa mogu vam reći da za sada da mi stvarno puno pomažu i jako su organizirani i to mi se sviđa jer ono kako ima satnica i sve kako se što događa, onda točni su. Eto, za sada je sve super i za sada su mi stvarno puno pomogli, ne mogu reći, evo, nemam riječi. Evo i za kraj, smatraš li da bi zapravo svaki fakultet za svoje brucoše trebao imati jedan orijentacijski tjedan da oni saznaju sve relevantne informacije? Pa da, slažem se s time. Evo, mi upravo organizacijski tjedan imamo na Pale Filozofskom fakultetu jer je mnogo brojan. Ipak 7800 učenika, koliko sam pročitala, koliko sam saznala, je stvarno puno.
I ovo je zaista velik fakultet i ono, izgubiš se jednostavno dok šećeš, brojne te učionice, pa onda od različitih administrativnih i tako dalje, računalnih tih svih programa i to što nudi fakultet, mislim da zapravo treba na svakom fakultetu biti tako, bez obzira na mnogobrojnost. Studenti prve godine brucoši znaju biti znatiželjni, pa koja su najčešće možda pitanja koja postavljaju glede njihovih nekakvih interesa i zanimacija? Njihovo najčešće postavljeno pitanje je gdje mi je iksica, moja neka pretpostavka. Budući da svi žele tu iksicu, žele iskusiti što znači hrana u menzi i kako je to jeftino. Dalje, njih jako često postavlja pitanje o vezi konkretno odsjeka, profesori, kako su oni, kako se mogu prepremiti, gdje mogu izvući podatke, gdje su skripte, gdje mogu skripte nabaviti, sa kime se mogu konzultirati. Generalno pitanje oko samog odsjeka, pitanje oko fakulteta, a može neko tu i tamo koje je privatno pitanje, gdje je koji dobar kafić, gdje se može dobro provesti. Tako da vi stari studenti služimo, odnosno generalno služi ovo, taj cijeli tjedan da njima pokažemo kako biti, živjeti taj studentski život ako je čovjek na filozofskom fakultetu. U organizaciju ovog događanja uključeni su i sami studenti. Kao što možemo vidjeti, u cijeloj auli je službe, koje možemo tako reći, ima i klubove studenata koji kao takvi se isto žele zalagati da vide, da pokažu brucošima, mi postojimo, mi želimo vama pomoći i mi želimo vam omogućiti da vi nešto pokrenete samostalno. Tomu biti služe klubovi studenata. I kao takvo isto daje veliko samopoznanje samim brucošima, da oni shvate da oni nisu samo ovdje da studiraju, nego da su ovdje da žive zaista. A da studenti zaista žive svoj život punim plućima, dokazao je partij dobrodošlice Ave Brucoši, koji je pokazao studentima prve godine kako se tulumari na Filozofskom fakultetu. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu od ove akademske godine ima novu upravu. Dosadašnji prodekan za međunarodnu suradnju i akreditacije Jurica Pavičić stupio je 1. listopada 2018. na dužnost dekana Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu za razdoblje od 2 godine. Na konstituirajućoj sjednici fakultetskog vijeća predstavljeni su i novi prodekani. Novi prodekan za studente i nastavu je Božidar Jaković, prodekanica za strateška partnerstva i projekte je Sanja Sever Mališ, prodekan za nastavno i nenastavno osoblje je Oliver Kesar, a nova prodekanica za financije i poslovanje je Lorena Škuflić. Na 3. međunarodnom sajmu inovacija ISIF 2018. koji je održan u Istanbulu u Turskoj, inovativni projekti studenata četiriju sastavnica Sveučilišta u Zagrebu osvojili su 1 srebrnu i 2 brončane medalje te priznanje Makedonskog patentnog ureda i Njemačke asocijacije inovatora. Na sajmu su u suradnji s utrugom inovatora Hrvatske sudjelovale 4 sastavnice Sveučilišta u Zagrebu, Fakultet strojarstva i brodogradnje s 2 inovacijama te Fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije, Tehnološki i grafički fakultet, svaki po jednom inovacijom. Tijekom 3 dana na sajmu je predstavljeno više od 250 inovacija iz 20 zemalja, a inovacije iz Hrvatske izazvale su veliku pozornost međunarodne stručne javnosti i turske poslovne zajednice, o čemu svjedoče i ova priznanja. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove, te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Patologija u nastavi studija sestrinstva nije dio koji polaznici moraju izučavati u detalje. Kod tog predmeta važno je da se polaznici upoznaju s time što patologija zapravo jest, te kako ispravno sudjelovati u dijagnostičkom lancu, u kojem su patolozi oni koji daju dijagnozu.
Dislocirani studij sestrinstva Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo iz Osijeka djeluje u Pregradi, a nastavna baza je u Općoj bolnici Zabok i Bolnici hrvatskih veterana. Iako na studiju imamo studenata iz Zagreba, Slavonije, Dalmacije, ipak većinu studenata čine ljudi iz ovog područja, kojima je na taj način omogućeno nadograđivanje njihovih postojećih znanja, stjecanje novih znanja bez potrebe za putovanjem ili stanovanjem u nekom od gradova koji imaju takav studij, a naravno to onda je povezano i s dodatnim materijalnim troškovima. Jedna od katedri na studiju, odnosno jedan od nastavnih predmeta je i patologija. Kroz patologiju studenti se upoznaju s patologijskim osnovama bolesti. Ukratko, svaka bolest, svaki poremećaj funkcioniranja našeg organizma ostavlja veće ili manje tragove na našim stanicama, tkivima, dijelovima organa, organima, dijelovima tijela, koje onda patolog prepoznaje u svom radu i na temelju takvih promjena postavlja dijagnozu koju često nije moguće postaviti pregledom u ambulanti, endoskopskim pregledom ili drugim pregledima koje naši kolege specijaliste svakodnevno rade. Nastava na studiju sestrinstva organizirana kroz predavanja i seminare. Za studente smo organizirali i kratak obilazak odjela za patologiju i citologiju, gdje se oni u stvari upoznaju s osnovnim principima rada odjela i u stvari možda prvi put, mnogi prvi put dobiju konkretni uvid u to što je područje rada patologa. Klasična zabluda je da patolozi samo obduciraju. To je ono što se najčešće može vidjeti na televiziji, u filmovima i to je uglavnom sudsko-medicinska patologija, gdje je patolog dio tima u razotkrivanju zločina, odnosno zločinca. No, pretežiti dio rada bolničkog patologa odnosi se na analizu uzoraka živih ljudi, dakle bolesnika, dok su patologije manji dio, dok su obdukcije manji dio našeg posla. Važno je reći da se nemali broj dijagnoza koje naši bolesnici dobivaju postavlja upravo u sobi patologa za njegovim mikroskopom, gdje on promatra uzorke tkiva dobivene iz ambulanti i kod najrazličitijih vrsta pretraga. Naši kolege koji rade u ambulantama često nisu u mogućnosti postaviti točnu dijagnozu. Oni mogu sumnjati na određeni proces, na određeno zbivanje ili određenu bolest, no kako određena stanja, određene bolesti mogu nalikovati jedna drugoj, čak i unutar jedne grupe bolesti možete imati stanja sa krajnje različitim biološkim ponašanjem, a koja makroskopski, drugim riječima na oko, ne možete ili vrlo teško možete razlikovati, izuzetno je važno za daljnje liječenje dobiti točnu dijagnozu. Da bismo to mogli napraviti, mi se koristimo uzorcima tkiva koje dobivamo iz različitih ambulanti. Uzorci se obrađuju u histološkom laboratoriju i nakon toga u obliku histoloških preparata dolaze k nama, ovo je jedan takav preparat, na mikroskopsku analizu, gdje mi, analizirajući tkivo i procjenjujući niz parametara, donosimo odluku o čemu se radi, o kojoj vrsti bolesti riječ. Ono što je naravno obično najzanimljivije je pitanje je li nešto tumor ili nije tumor, odnosno ako je tumor, je li taj tumor zloćudan ili dobroćudan.
U nastavi patologije je zapravo najvažnije da polaznice studija sestrinstva nauče kako pravilno sudjelovati u dijagnostičkom lancu. Dijagnostika je timski rad, kolektivni rad, to je jedan lanac, karika, u kojem je važno da svako do kraja i kvalitetno odradi svoju zadaću. Zadaća sestara je posredovanje između liječnika u ambulanti i patologa. Dakle, upravo je sestra ta koja će uzorak tkiva koji je izuzet pacijenta dostaviti u histološki laboratorij na analizu. Ona je dakle ta koja mora znati kako postupiti s tim uzorkom, kako ga očuvati od propadanja, da bi on bio dovoljno reprezentativan za histološku analizu, odnosno postavljanje dijagnoze. U nastavku donosimo prilog kojeg su radili novinari televizije Student. Od otpada ona stvara umjetnička djela. Ona je Mija Maraković i apsolventica je Akademije likovnih umjetnosti. U ovom radu je dio otpada koje sam koristila, znači kad slikamo onda ostane otpad, evo možete vidjeti kist koji se osušio, znači sve sam to čuvala 3 godine iz meni nepoznatog razloga i samo je došao klik i počela sam stavljati otpad na sliku, znači rad kompozicije. Osim sa otpadom, Mija je jedna od rijetkih slikarica koja voli stvarati katranom i kvarcnim pijeskom, a najviše od svega voli slikati apstrakcije. Pa to se osjećam najslobodnije, znači osjećam se, možda to čak i nije bitno kako se osjećam, ali ne znam od kuda krenem, kužiš, mogu se igrat. Ova hrvatska mlada umjetnica do sada je održala 4 samostalne izložbe, a posebice izdvaja onu održanu u Piktu. Izložba se zvala Krugovi bez šestera, to su velike slike krugova koje su po prvi put u životu, zato mi je toliko draga ta izložba bila, bila u jednoj prostoriji i komunicirali su zajedno i uspjela sam ih vidjeti. U jednom takvom krugu smo bili i mi. Imaš stakle, imaš voska, ima evo ovih, kaj je to? Drvene pločice koje su mi otpale sa rada i nemam ih, neću ih bacati, nemam ih gdje staviti, od katrana su. Tijekom studija Mija je 2 puta održala radionice u Srebrenici. Prvi put 2015. a kada je drugi put posjetila to ratom stradalo područje, posebno joj se urezalo u pamćenje. Drugi put, ono, zaljubili smo se u klince i znaš kako to sve ide, povežeš se. Drugi put smo baš došli u centar Srebrenice, tamo smo bili 5 dana i radili smo u omladinskom centru Srebrenica. Klinci tamo dolaze poslije škole, rade nešto, znaš, imaju likovne radionice, plešu, igraju se, jer čekaju bus za doma, za gdje god žive, zato jer ne mogu pješke doći ili roditelji ne mogu doći po njih. Mija svoju klasu dijeli s nekoliko prijatelja i svi njezini kolege za nju imaju samo riječi hvale. Izuzetno kvalitetna umjetnica i ono što je specifično za nju da je ufurena u to 100%. Ona je umjetnosti od jutra do sutra. Sada je jedna super curka koja voli dosta radit. Dosta ima, dosta je, ima pokretačku energiju. Mija svoju sljedeću izložbu priprema u Zaprešiću. Zajedno s najboljom prijateljicom u planu je i novi projekt, Kaos i red, gdje će cure Hrvatskoj i u nekoliko talijanskih gradova predstaviti svoja najbolja djela napravljena na Akademiji. Ovo tjedni studentski grad priveli smo kraju. Nadam se da ste kroz naše teme saznali nove informacije iz područja znanosti i obrazovanja. Emisiju pogledajte na portalu Mreže TV, u videoteci pratite nas na našem Facebook profilu te nam pišite na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Vidimo se idući četvrtak, a do tada lijep pozdrav!